Ako Centralna izborna komisija ne promijeni svoju odluku u vezi s ovim glasovima ili ne uvaži zahtjeve za poništenjem izbora u Srebrenici, novi načelnik ove općine bit će Mladen Grujičić. Već ranije žrtve genocida u Srebrenici su najavile da ga kao načelnika neće prihvatiti, a jučer su dobili i svojevrsni odgovor kada je nakon 16 godina u Srebrenici obilježena i krsna slava općine. Pitali smo šta bi mogla značiti pobjeda Grujičića u Srebrenici i kakav bi utjecaj mogla imati na ljude u ovoj općini. Tokom posjete u Srebrenici, tuzlanski muftija Vahid Efendija Fazlović je poručio kako je potrebno sačuvati zajedništvo u džematima kao i opredjeljenost muslimana Srebrenice da svoje životna pitanja uređuju mjestu gdje su rođeni i gdje žele živjeti. Nada koju istinska vjera pruža snažan je oslonac svima da istrajemo u borbi s poteškoćama. Srebrenica zauvijek ostaje glas savjesti i opomene i to moraju svi znati. Osveštenje ulica Srebrenice koje je jučer upriličeno u centru ovoga grada mnogi su osudili, ali od državnih zvaničnika još se niko nije oglasio. Emir Suljagić, bivši koordinator koalicije 1. mart, poručuje kako je održana liturgija najbolji pokazatelj daljeg života u gradu gdje je počinjen genocid. On tvrdi kako Mladen Grujičić, koji je kandidat za prvog čovjeka ove općine, nije u stanju osigurati jednak život svim građanima. I dakle, to sad ide u smjeru u kojem ostatak tog entiteta, a to je da će građani nesrpske nacionalnosti biti građani drugog reda. Neće imati nikakav položaj, bit će krimski Tatari, bit će im onako kao što je Tatarima na Krimu pod ruskom okupacijom, eto tako će im biti. U Srebrenici prema posljednjem popisu stanovništva živi 7248 Bošnjaka, 6028 Srba, 16 Hrvata i 90 ostalih. Poruka je jasna da se politika prema ovoj općini treba mijenjati ako se želi dobro svim građanima. Nisam pretjerani optimista jer po onome što smo do sada vidjeli, a vidjeli smo da SNSD, a pobjedio je kandidat SNSD-a, veoma često je koristio tu nacionalističku retoriku kada je riječ o Srebrenici. Srebrenica je bila moneta za potkusurivanje, za političke nagodbe i tako dalje. Političke nagodbe majke ubijenih Srebreničana ne prihvataju, kao što su i ranije jasno poručile da Mladena Grujičića kao načelnika neće prihvatiti. Jasno su ranije rekli da zbog genocida koji je počinjen, Srebrenicom ne bi trebao niko upravljati osim predstavnika naroda koji je u njoj najviše stradao.